stanku je zatražio i Klub Socijaldemokrata, poštovana zastupnica Nađ. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče Hrvatskoga sabora, gospodine državni tajniče, kolegice i kolege. Tražim stanku u ime Kluba Socijaldemokrata u trajanju od 10 minuta kako bi još jednom raspravili sustavno i uporno ignoriranje apela oporbe upućeno Vladi Republike Hrvatske da konačno u Hrvatski sabor uputi paket stvarnih, a ne kozmetičkih reformskih zakona kojima će se provesti stvarna i sveobuhvatna reforma pravosuđa. Ako u Vladi nema kapaciteta da se takvi reformski prijedlozi zakona i napišu, zamolite predsjednika Vrhovnog suda Radovana Dobronića da vam da svoj program rada koji je branio pred Odborom za pravosuđe i u kojem je iznio dubinsku dijagnozu neefikasnosti hrvatskog pravosuđa i reformske prijedloge koji su očito bili dovoljan razlog da ga se izabere za predsjednika Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Međutim, čini se da Vladi i ne odgovara da se stanje u pravosuđu razbistri, da se na toj šahovskoj ploči pravosuđa jasno vidi tko je kralj i kraljica, tko su pijuni, a tko konji, a tko stvarno vuče ključne poteze. Ako Vlada nema namjeru za stvarnom reformom pravosuđa, iz Hrvatske će iseliti sve mlađe stanovništvo, a kad starost zaore nebeske ravnice, Hrvatska će biti zemlja bez stanovništva, pa neće biti potreba niti pravosuđa, niti reforme pravosuđa. Hvala lijepa.